pažnja sada, izvolite se. Evo. Kada ste rekli mi se s tim ne slažemo, ona je sve jednako proslijedila gradskom vijeću. Na koga točno bi se proslijedila? Mislim na sebe i na vijećnike centra. Dakle, mi se ne slažemo, ja kao gradonačelnik, mislim da je politika Splita, politika balansa između socijalnih politika i izvrsnosti i da tako treba nešto treba nastaviti. Ja nema namjeru, ja kao gradonačelnik i naše službe, izbaciti 15 obitelji svojih stanova, jer su te obitelji životnim stanovima, plaćaju uredno svoje obaveze, mi smo ih 5 puta povećali najamninu, a mislim da izbacivanje ljudi stanova nije primjerno. Ako mogu samo još reći vezano na ovu temu, Maja Đerek mi osobno više rekla da je ona ta koja je povisila najmanje, ali ona bila socijalna i apsolutno nije primjenjiva na kategorije ljudi koji žive s onda u sljedeći ljudi, pa ih je ona povećala od socijale na neku, recimo, ekonomsku. Pogledajte retoriku. Ona kaže da je ona to osobno napredala. To odluku sam ja potpisao na kraju. Kao gradonačelnik. Oni mogu predlagati odluke, donosim ja takve odluke koje potpisujem, a odluke gradskog vijeća donosim vijeća. Ne službe, ne pojedinici, to su njihovi prijedlozi. Ali prijedlozi koji izlaze iz ove službe moraju biti usklađeni s našim politikama, inače je to anarhija. Inače će svaki službenik i svaki pročelnik imati svoje prijedloge koje komunicira prvo s novinarima i medijima, a onda sam. Ja ne mogu i neću i ne želim dopustiti da gradske politike saznajem iz medija i da ne mogu doći do dokumentacije u svojoj gradskoj. Doslovno protekla dva tjedna, kad ste prije dva tjedna ste imali konferenciju za medije kada je napadnuta Maja Đerek, kada nije dom napadnut, naravno to se trebalo usuditi, ali ste tada rekli da ona u svoju funkciju obavlja zakonito, savjesno i to što se u dva tjedna dogodilo. Dakle, mislim, ono što ja i dalje stojim iza toga da njenu obitelj treba zaštititi, sve treba zaštititi, bilo koji napad, bilo koji nasilničko ponašanje. Ja i dalje stojim da ona svoje odluke donosila zakon i to je bitno stali za njenog rada i stojimo i dan danas i mi se nikad nismo miješali u stručni rad naših pročelnika i naših službi. Ona je sada zakoračila svoje politike, počela se baviti politikom, van svojih ingerencija, imam svojih ovlasti i ja kao gradonačelnik takve stvari neću dozvoliti. Inače to uvod u anarhiju i nered, a anarhija i nered nikome ne treba, jer zamislite da svaki pročelnik vodi svoju politiku, to bi dovelo, to se nikad nije dogodilo do sada, mi s nikim nismo imali problema, mi sve pravilnike, sve odluke koje smo donijeli uvijek su bile usaglašene s nama, ovo se dogodilo prvi put, a druga stvar je bila neprimjerena komunikacija s javnošću, naročito u ovom slučaju ove osobe s invaliditetom, kad su otkriveni podaci te osobe s invaliditetom, što mislim da je zaista bilo neprimjereno, a takva komunikacija, ja ne želim da se gradske službe i gradske službenici svađaju sa našim građanima. Kada je radilo podržavanje prijedloga o kadrovskim stanovima, da se prenamijene u socijalne stanove, vi ste rekli da, naravno, potičete izvrsno, da želite da su i liječnici u kadrovskim stanovima koji su potrebni gradu ovome. Koliko je liječnika i znanstvenika u kadrovskim stanovima? Ne znam te podatke napraviti, ali te su kadrovske stanove dodijeljeni u bivšim vlastima, nismo dodijeljeni niti jedan. Mi smo dodijelili nekoliko socijalnih stanova, sada dolaze na red 34 socijalna stana ili sobe koje ćemo preurediti i dati socijalnim slučajima. To je otprilike pola socijalnih slučaja koje imamo na listi za socijalne stanove.